može. Evo Tomislav, poraz u Osijeku, vjerujem niste previše zadovoljni rezultatom sigurno, a igrom? Pa čestitam prije svega Osijeku na pobjedi, prava su takmičarska ekipa, podrede sve rezultatu i minimiraju greške i podignu efikasnost. I danas su to jako dobro napravili. Mislim da smo jako dobro odigrali prvo polovrijeme sa dvije mrtve prilike koje nismo iskoristili. U 48. minuti nas je prisjekao taj gol i tako da jednostavno nekako sve je danas pas išlo u tom smjeru. Goda nam se ozlijedio na zagrijavanju. Znači, magla pala na teren, polovan dan danas. Da, sami ste rekli, prvo polovrijeme dosta dobro, par dobrih prilika u nastavku, niste bili na toj razini. Pa dobro, kad smo primili drugi gol, onda smo i mijenjali, dali smo svim igračima, vidjeli ste priliku da osjete HNL, da osjete Osijek protivnika, da jednostavno da i primaknemo prvih 11. Koliko je magla utjecala na pristup vaše momčadi? Pa nevrijeme ili općenito magla utječe mnogo za donošenje odluka, za brzinu igre, za kreativnost igrača smanjuje. Tako da danas su bili otežani uvjeti, ali mislim nisu bili neregularni, ne treba se na to izvlačiti, ne treba tražiti alibije. Mi primamo ovaj poraz, izanalizirat ćemo ga i pripremit ćemo se za Goricu. To je to. Hvala lijepo. Hvala vama.